Ima snijega. Šta radi Ajla? Snijeg ima Ajla. Šta je to? Snijeg. Pravit ćemo Snješka Bijelića. Aj pipni još jednom. Ćemo praviti Snješka Bijelića. Ajla ima snijeg. Ajde pipni još jednom s rukom. Pipni. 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 Alene, reci mu, dođi pipni snijeg. Dođi Alene, pipni snjegić. Reci mu. Alene. Dođi pipni snijeg, nemoj to jest. Ne to jest, nije to za jest, Pipo. Ne jest. To je ladno. Sio kako je ladno. Ne, to jest. Ne jest. Ne, fuj. To je vani ladno. Prljavo. Bilo na prozoru. Evo jede snijeg. Sada vidimo mjesto na kojem je sjedalo. Daj pusu jednu. Daj pusu. Daj ovdje pusu. Tu daj pusu. Kako nema mjesta, ekstra mjesta ima. Gdje je Ajla stigla? Kući svojoj. Šta ćete ovu? Gdje je stigla Ajla? Kući. Kući stigla. I Ajla ima snijega. Šta je to? Wow, wow. Dragi moj narode, i volim Banja Lučane, ali nikada ovo ne bi mogao da živim za 3 života. Tim snijega. Znam za onu narodnu Ovo ti ispadne. ali ja se nadam. Ajla vidla snijeg. Šta to imaš? Snijeg. Da je ovo nevjerovatno. Idi nosi Alenu. Vidim kolike su... Idi nosi Alenu. Jasno mi je što je Banja Idi Alenu da vidi kako imaš Ajla snijega tu. kompletno Evropu. Idi. To je katastrofa. To je auto na auto. Idi nosi Alenu. Ne možeš. Uđeš u banku da nešto... Idi nosi Alenu. Ja iskreno ne